Kojim smo radili po kraćem verificiranom programu, a dobro je Ministarstvom prosvjeti, kulture i športa i koje uključuju u sebe vježba razgibavanja, zagrijavanja, vježba baletne pozicije, kreativne plesne i klasične plesne. A naš današnji program isto tako sadrža vježbane baletne pozicije, kreativne plesne i klasične plesne. Dragi roditelji, ako dođe do nekih malih sitnih pogrešaka, ja bih voljela da ih primite sa simpatijom, jer većina curica danas u ovom kazalištu na ovoj pozornici nastupuju prvi puta i u biti isto tako prve svoje plesne korake napravili tek je u 10. mjesecu. Zato vas molim na razumijevanje. Hvala. I još jednom bih vas zamolila za jedan divan veliki aplauz za naše male balerine.